Bilo bi glupo reći da nismo griješili, ali bi bilo samoubilački glupo pasti u neki kompleks krivnje, jer mi rata ni želili ni pravili nismo. Treba graditi Hrvatsku državu za našu djecu bez kompleksa krivnje, odgovornosti i rata očeva. U atomsko doba ne možemo propovijedati stare sisteme, ali da, stare vrline. I moramo misliti na onu Hrvatsku kakva će biti godine 2000, kada svi mi postariji budemo istrunuli u grobu. Hrvatski narode, Božja providnost i volja našeg saveznika, te mukotrpna, više stoljetna borba hrvatskoga naroda i velika požrtvovnost našeg poglavnika doktora Ante Pavelića, te ustaškog pokreta u zemlji i inozemstvu, odredili su da danas pred dan uskrsnuća Božjeg Sina uskrsne i naša nezavisna Hrvatska država. Pozivam sve Hrvate, na komu god oni mjestu bili, a naročite sve časnike, počasnike i momčad cjelokupne oružane snage i javne sigurnosti, da drže najveći red i da sve s mjesta zapovjedniču oružane snage u Zagrebu prijave mjesto gdje se sada nalaze, te da cjelokupna oružana snaga s mjesta položi zakletu vjernosti nezavisnoj državi Hrvatskoj i njenom poglavniku. Cjelokupnu vlast i zapovjedništvo cijele oružane snage preuzeo sam danas kao opunomoćnik poglavnika. Dom i Hrvati, za dom spremni! Hrvatski narod je bez imalo sumnje u ogromnoj većini prihvatio uspostavu nezavisne države Hrvatske. U potpunosti se stavlja na raspolaganje i ostaje vjeran. Vojnici srpske i drugih narodnosti, sramno poražene vojske kraljeve Jugoslavije, bježe iz novonastale države. Većinom pristupaju četnicima Draže Mihajlovića. Prvi njihovi zločini počinju 13., 14. i 15. travnja 1941. godine na području Hercegovine. U uvjetima njemačke okupacije hrvatski narod je pozvan da se organizira na miran način i pristupi osjetljivom i odgovornom poslu sređivanja i zaštite svoje nove države. No već u travnju 1941. godine u dijelovima s većinskim srpskim stanovništvom nazire se pobuna i protivljenje novoj državi. Vodstvo NDH pregovara s njemačkim predstavnicima o temeljima uspostave samostalne i neovisne države. Najteži problem je formiranje hrvatske vojske. Ti razgovori traju više od 20 dana i tek 30. travnja donijet je ukaz njemačkih snaga, točnije 49. armijskog korpusa, da se na području NDH mogu formirati hrvatske oružane snage. Dopušteno je formiranje 19 garnizona, od kojih je svaki mogao imati najviše 800 vojnika te 800 pušaka. Omogućeno je formiranje vojnih sudova i uspostava logora. Mladoj državi očito vrlo teško, a što se u povijesnoj analizi posebno sklono jugoslavenskoj orijentaciji i ne spominje, bilo je od okupacijskih snaga prihvatiti rasni zakon. Dovoljno je reći da su doneseni tek sat vremena prije ukaza o formiranju vojske NDH. Nažalost, potpisom ministra unutarnjih poslova bio je to jedini način mladoj državi stvoriti svoju vojsku. Ukaz i rasni zakon
doneseni su 30. travnja 1941. godine. U Zagreb sve više stižu informacije o vojnom organiziranju, uglavnom srpskog stanovništva. Cilj je ne priznati državni ustroj nezavisne države Hrvatske. Počinje proces komunističkog pokreta koji traži političku priliku organiziranja uz svog saveznika Njemačku, koja je još u paktu sa Sovjetskim savezom. Uskoro, s napadom Njemačke na Sovjetski savez, komunisti shvaćaju da su izgubili saveznika. Odmah se priklanjaju Srbima u NDH i podržavaju njihovu pobunu. Mladoj vladi postaje jasno da je najveći neprijatelj novoj državi komunistička partija. Očito je da ona koristi srpsku manjinu s ciljem uspostave komunističke Jugoslavije. Vlada NDH šalje naputke svim župama da pristupe uhićenju komunista s posebnom pozornošću na Srbe i Židove, koji se sumnjiči da imaju kontakte s komunistima i njihovom partizanskom vojskom, te izdaju naredbu da se uhićeni odmah sprovedu u logore. Prvi progoni Židova počeli su u sredinama gdje žive njemačke manjine. Poseban udarac u odnosima NDH i srpske manjine zadaje Josip Broz Tito. U ruke vlasti dolazi depeša koju je Tito poslao svom političkom vodstvu Kominterni u Sovjetski savez. U njoj navodi da je Srpska pravoslavna crkva prihvatila partizanski pokret, te da su u svim jedinicama narodno-oslobodilačke vojske formirani vjeroispovjedni referenti. Narod i Srpska crkva obavezuju se da će napraviti sve što je u njihovoj moći, da razlike u vjeri neće više služiti razdvajanju među narodima Jugoslavije. U sadašnjem narodno-oslobodilačkom ratu bratstvo Srba, Hrvata, Slovenaca i Muslimana udruženo je sa krvlju i niko to ne može uništiti. Zbog toga Srpska crkva poziva katoličku i muslimansku crkvu da se sa svojim narodom priključe partizanskom pokretu. Tito se u depešama potpisuje imenom Walter. Dodatan pritisak na odnose prema Srbima stiže i od zapovjednika, tada generala Hrvatske vojske, Vladimira Laksa. Upućen je zapovjedništvu vojske i ministarstvu obrane te naglašava da središnjicu pokreta protiv Hrvata čine srpski manastiri Krušedol, Ravanica, Vrdnik, Remeta, Jazak i Malča između Čazme i Ivanić grada. Srbi svim sredstvima nagovaraju Njemce da se Srijem pripoji Srbiji. Iz spomenutih manastira novac se koristi u svrhu ostvarenja te ideje. Nakon tih informacija, pravoslavna crkva u NDH dolazi pod poseban tretman. Mnogi pravoslavni svećenici su iseljeni ili im je onemogućen rad. Izdane su i posebne upute državnom ravnateljstvu za uhićenje srpskih svećenika i njihovo preseljenje u Srbiju. Vezano za iseljenje Slovenaca u NDH i iseljavanje Srba iz Hrvatske u Srbiju, 4. lipnja 1941. godine održan je sastanak. Nazočni predstavnik okupacijskih snaga Obergruppenführer Kaše, maršal Kvaternik, ministar dr. Dumandžić, državni tajnik Lorković te drugi predstavnici njemačkog i hrvatskog vojnog vrha. Dogovoreno je da će toliko Srba biti iseljeno iz Hrvatske koliko će Slovenaca biti preseljeno u NDH. Regulirano je da svaka obitelj može ponijeti 50 kg osobnih stvari po osobi. Dogovoreno je preseljenje više od 100.000 Slovenaca u NDH te isto toliko Srba iz NDH u Srbiju. Komisija za iseljene u Nedićevoj vladi 10. listopada 1941. potvrđuje da je iz Hrvatske iseljeno ili u Srbiju prebjeglo 118.641 osoba. U takvom vojnom i političkom ozračju nastaju logori, a među njima i Jasenovac. Zakonska odredba o upućivanju nepoćudnih osoba na boravak u sabirne i radne logore, pravni temelj, donosi se 25. studenog 1941. godine. Prijedlog za odlazak u logor davale su uglavnom redarske službe, a potvrđivao ured i ustaške nadzorne službe. Preseljenje se prvenstveno odnosi na one osobe koje nemaju zavičajnost u Hrvatskoj. Kazne su uglavnom bile od 3 mjeseca do 3 godine.
Mnogi muški stanovnici iz Jasenovca koji nisu sami otišli u Srbiju, priključili su se partizanima ili su iseljeni u Sajmište kod Zemuna. Većina njih je iz Sajmišta preseljena na rad u Norvešku. To i danas potvrđuju spomenici na srpskom groblju u Jasenovcu. Na mnogima je upisana godina smrti u Norveškoj. Žene i djecu, točnije njih 303, preseljavaju u sela oko Pakraca. Vlasnica kuće u kojoj je bila ustaška bolnica, Ljubica Klincov, danas živi u ulici Hrvatskih branitelja 68 i sjeća se tih vremena. Nije, nego je došao jedan, ja ne znam je li domobran ili ustaša, i kaže: što morate ponijeti, to sve tu i ostaje. Kola i konji i krave, da, sve to ostaje tu. Da. A vi idete, a mi ne znamo kud. Kaže, idete, a mi na stanicu, u Jesenovac, u vlak, onaj koštale. Potrpaju nas, a ono vrućina. Onda su nas trpali u neki isto taki vagon i voze nas, ne znamo mi kud. Istrpaju nas, a nas 303 djece i žena, nema niko drugi. I sad nas voze neko vin selo od Požege, od Pakraca. O svom radu i odlasku iz Jasenovca pravoslavni svećenik Lazar Radovanović, koji je uvodio pravoslavnu crkvu, napisao je izvještaje pred postavljenima. U njoj navodi da mu vlasti nisu dopuštale obavljanje njegove djelatnosti izvan crkve, te su mu zatvorili srpski dom kojeg je vodio u Jasenovcu. U svibnju 1941. godine svoju obitelj poslao je sestri u Beograd. Osobno, Jasenovac je napustio početkom srpnja 1941. godine. Navodi da se vodila istraga po svim kućama u Jasenovcu. Tražilo se da svi predaju oružje. Nije bilo dopušteno da na svojoj kući imaju pravoslavnu zastavu i slično. Mnogi su sa oružjem prebjegli u partizane. Uz to potvrđuje da su krajem srpnja 1941. dakle poslije njegova odlaska, mnogi stanovnici sami otišli u Srbiju ili u partizane. Glavnina vojske NDH, prvi, drugi i treći domobranski zbor, dnevno šalju izvješća s Kozara i drugih područja NDH u Zagreb o sukobima partizana i četnika, posebno u okolici Prijedora. Domobranske i ustaške postrojbe sve su više pod pritiskom i prijetnjom uništenja. Uostalom, NDH je izgubila i taj dio teritorija. Talijanska vojska počinje napuštati pojedine dijelove teritorija i gradova. Tako 28. svibnja 1942. Talijani napuštaju Glamoč i Bosanski Petrovac. Iz tih krajeva bježi i 5000 žitelja koje prihvaćaju župe NDH. 29. svibnja Talijani napuštaju i Prozor. Talijanska vojna misija u Hrvatskoj izvještava da Talijani napuštaju Drvar, Bosansko Grahovo, Livno, Tomislavgrad, Gacko i Ljubinje. Sve je očitije da bi te gradove mogle preuzeti srpske oružane formacije. Komandant Četnika Dobroslav Jevđević izvještava da je počela akcija za oslobođenje Hercegovine. Treći domobranski zbor 20. svibnja 1942. javlja da je u Sarajevu održan veliki sastanak između Talijana i četničkih vođa. Razgovore vode talijanski general Luzane i četnički vođe u Hercegovini, Radivoje Grđić, Dobrosav Jevđević i Kosta Uljević. Talijani u Nevesinju vrše vojnu naobrazbu četnika. U akciji protiv partizana Talijani 24. svibnja zauzimaju selo Berkovići kod Nevesinja. Sve zarobljenike na mjestu likvidiraju. Četnički vođa iz Glamoča sve je jači i na veliko vrši pljačke na lijevoj strani rijeke Ugar, gdje su uglavnom katolička sela. Prijedor pada u ruke partizana. Partizani započinju s likvidacijama civila. Iz kuća iznose sve što imalo vrijednost.
Narod bježi od ratnih zbivanja i traži zaštitu od tada državne institucije vojske NDH. Tako, na primjer, prvi domobranski zbor šalje izvještaj da je 17. na 18. svibnja 1942. godine 2000 izbjeglica iz Ljubije stiglo u Bosanski Novi. Upućeni su u Kostanjevicu na zbrinjavanje. Kraj Ljubice bio je nedavno poprištem velikosrpskog divljanja. Izvršen je divljački napad na mirna hrvatska sela Gornji i Donji Bačin. Sirotinske domove mirnih hrvatskih seljaka zločinačka ruka pretvorila je u garišta. Ustaška obrana spriječila je daljnji palež hrvatskih sela, pohvatala i primjereno kaznila zločince. U takvim okolnostima dolazi do odluke o operaciji Kozara. Zbog povijesnog tumačenja o sudbini naroda s Kozare i tvrdnji povjesničara, valja upravo uzeti u obzir konkretno pisana, a ne usmena ili memoarski objavljena izvješća. Daleko je od istine da je narod s Kozare u desecima tisuća završio u Jasenovcu. To mjesto s daleko manjim brojem izbjeglih većim dijelom poslužilo je za preusmjeravanje u sajmište kraj Beograda, na rad u Njemačku ili druga mjesta u Hrvatskoj koja nisu imala logoraški već prihvatni karakter. Najnovija otkrivena dnevna izvješća vojske NDH jasno i nedvojbeno pokazuju koliko je bilo zarobljenih na Kozari i gdje su završili. U izvješćima bitke na Kozari navode se sasvim precizne brojke zarobljenika po danima. 4. srpnja. 1200 ljudi sa šireg područja Bosanske Gradiške odvedeno je u Staru Gradišku. 6. srpnja. Na području Ivanjska Mrakovica, Greben Klimenta južno od sela Bjelajci odvija se najveća borba na Kozari. Tada je poginulo 54 Njemca, 421 domobran i 1823 partizana. 5000 civila bježeći napuštaju sela. U izvještaju od 7. srpnja ukupno je zarobljeno ili je pobjeglo u hrvatske ruke iz sela Sredelj 150 žena i 40 muškaraca. 240 osoba se predalo trećem gorskom zdrugu. Na istočnoj strani Kozare uhićeno je daljnjih 4346 izbjeglica. Ukupno tog dana bilo je 4776 izbjeglica. 9. srpnja u logor Stara Gradiška upućeno je daljnjih 1363 izbjeglice. 12. srpnja upućeno je 1000 izbjeglica iz Dubice u Zemun, a potom na rad u Njemačku. Janko Momčilović iz sela Dunjaka kod Vojnića u izjavi za Muzej genocida u Beogradu kaže: iz Jasenovca smo krenuli u 5 sati posle podne, a došli smo oko 8 ujutro na mesto gdje je danas zgrada Saveznog izvršnog veća. Tu su nas ustaše predale četnicima i Nemcima. Bilo nas je u vozu oko 1300. Tu nas je dočekao jedan što je imao veliku bradu i mrtvačku glavu na kapi. Obratio nam se rečima: Srbi, do sada ste bili u ustaškim rukama, sad ste došli u četničke ruke. 14. srpnja glavar glavnog stožera general poručnik Vitez Laksa potpisuje da je bilo ukupno 7000 zarobljenika. 2374 ih je upućeno u Zemun, 1589 na rad u Njemačku i 3000 ih još čeka u logoru. 17. srpnja uhićeno je 300 muškaraca, uglavnom iz sela Glavinac, Grbavci i Bok na Uni. U operaciji na Kozari poginulo je još 3397 partizana. Njih 7938 je zarobljeno i odvedeno u logore, direktno na rad u Njemačku i u logor Sajmište kod Beograda. 18. srpnja Ministarstvo unutarnjih poslova izvještava glavni stan poglavnika
da je u Daruvar stiglo 4114 zarobljenika s Kozare, 2114 ih je razmješteno u Grubišno polje, 2000 u Garešnicu. U izvještaju navode da su s Kozare došli bez dokumenata i bez vojne pratnje. Mnogi partizani su se presvukli u odjeću seljaka i tako pokušali naći spas. Iz izvještaja od 19. srpnja saznajemo da se 124 partizana presvuklo i koji su kasnije prepoznati među izbjeglicama te odmah strijeljani. Analizom svih ovih dokumenata jasno je da je na Kozari ukupno zarobljeno 7938 partizana i prihvaćeno 14753 civila. Građa koja se danas još uvijek teško dostupna nalazi u Vojnom arhivu u Beogradu jasno govori da zarobljenici s Kozare nisu završili u logoru Jasenovac. Odvedeni su dalje u centralni logor na području tadašnje Jugoslavije. U logor Sajmište kod Beograda. Dvanaestog srpnja upućeno je 1000 kozaračkih zatočenika iz Hrvatske Dubice. 13. srpnja upućeno je u Sajmište novih 1574 zatočenika. 15. srpnja 555. 16. srpnja upućeno je daljnjih 904 zatočenika. Nadalje, 23. srpnja iz Hrvatske Dubice na Sajmište upućeno je 36 zarobljenih partizana. 25. srpnja još 159 zatočenika, 28. srpnja iz Dubice poslali su još 983 zatočenika s Kozare. Upućivanje u logor Sajmište se nastavlja i u kolovozu 1942. godine. 3. kolovoza dolazi 103 kozaračkih zatočenika. 5. kolovoza upućeno je 256 zatočenika, 6. kolovoza još 117. No, dolazak zatočenika se i dalje nastavlja. Uz akciju Šamarica koncem kolovoza 42. godine u izvješću se jasno navodi da je iz zarobljeničkih logora 107 zatvorenika upućeno u Zemun. Logor Sajmište bio je funkcionalno povezan s logorima NDH. Iz Jasenovca voze zarobljene i prije i poslije operacije Kozara. 5. svibnja 1942. godine 900 je radno sposobnih zatočenika iz Jasenovca upućeno vlakom u logor Sajmište. Među njima i 100 Hrvata, pripadnika komunističke partije i sudionika narodno-oslobodilačkog pokreta. 17. svibnja 1942. iz Jasenovca je stigao transport daljnjih 650 zatočenika, uglavnom seljaci. 20. svibnja 1942. iz Jasenovca poslan je novi transport, njih 700. U logor Sajmište stiglo je 699, uglavnom Srba povezanih s narodno-oslobodilačkim pokretom s područja Sunje. 25. svibnja, kao radna nadopuna iz Stare Gradiške i Jasenovca, stiglo je još 700 zatočenika. Dokumenti pokazuju povijesnu prijevaru Titove Jugoslavije. Sajmište u Beogradu se zamagljuje, a stvara se mit o Jasenovcu. Samo od svibnja 42. do kolovoza 42. u Sajmište odlazi više od 20.000 zarobljenika iz Jasenovca. U istom vremenskom razdoblju iz područja Jasenovac odvezeno je više od 14.000 zarobljenika na rad u Njemačku. Njemački arhivi nam iznose još jednu povijesnu činjenicu, a to je da su iz bitaka na Neretvi i Sutjesci, a obje su se vodile na području države NDH, svi zarobljenici bili odvezeni u logor Sajmište. Niti jedan zarobljenik nije zatvoren u logorima NDH. Ni u Sajmištu nije napravljen popis žrtava, no nekoliko spiskova zatočenika Sajmišta koji su dostupni jasno govori da su pojedinci koje spomen park Jasenovac ima u svojem popisu žrtava stradali u Sajmištu. O tome svjedoči uvjerljiva usporedba spiskova sa Sajmišta i Jasenovca, o čemu je svaki komentar suvišan.
Nitko 1936. godine, kad je započela izgradnja sajmišta na ušću Save i Dunava u Zemunu kraj Beograda, nije ni pomišljao da se gradi mjesto koje će kasnije biti središnji logor snaga koje su 1941. godine okupirale tadašnju Jugoslaviju. U to vrijeme u Njemačkoj politički je najsnažnija nacional-socijalistička Njemačka radnička partija s Hitlerom na čelu. Cilj arijevske rase je eliminirati Židove. Stav spomenute stranke je da Židovi stoje iza svjetskog komunizma i njemački narod iskorištavaju za svoje bogaćenje. Doneseni su rasni zakoni. Vrijeme koje slijedi Židovi nazivaju Shoah, što znači njihovo uništenje. Pojavljuje se antisemitizam koji predstavlja kombinaciju rasnih, etničkih i kulturnih predrasuda koje se iskazuju kroz netrpeljivost i mržnju protiv židovskog naroda. Njemačka okupacijska vlast u Srbiji 1. svibnja 1941. formira političko i državno vodstvo Savet komesara kojeg je vodio Milan Ačimović. Kao i u drugim zemljama, Židovi u Srbiji pozvani su 16. travnja 1941. dva dana prije službene kapitulacije Kraljevine Jugoslavije, da se jave u prihvatni centar u Tašmajdanu. Bio je to prvi čin obilježavanja i uništavanja Židova u Beogradu. Oduzeta im imovina, otpušteni su s radnog mjesta i određen im je prisilan rad, odnosno čišćenje bombardiranog Beograda. Uhićenja Židova u Beogradu najprije kao talaca počinju 22. lipnja u vrijeme napada Njemačke na Sovjetski savez. Kad su komunisti u Srbiji dobili signal da je pakt s Njemačkom uništavan, započinju s vojnim akcijama protiv Njemaca. Njemci za odmazdu počinju s likvidacijama talaca. Uhićenih Židova biva sve više i pojavljuje se potreba za većim brojem logora, ne samo za Beograd i Srbiju, već i za šire područje. U to vrijeme srpski komunisti izvode vojno upitne i vojno beznačajne akcije. Srpski povjesničari navode da je tako samo do kraja listopada likvidirano više tisuća Židova. Ostale, među kojima su žene, djeca i starci, odvode u logor Sajmište. Njemačka okupacijska vlast zbog nesposobnosti mijenja Savet komesara i 1. rujna 1941. sastavlja vladu s Milanom Nedićem na čelu. Formalno, logor Sajmište je uspostavljen 28. listopada 1941. godine. Ali prvi veći broj logoraša dolazi poslije 8. prosinca 1941. Logor je tada bio potpuno spreman za prihvat nekoliko tisuća logoraša. Prvi zatočenici su Židovi i Romi iz Beograda, Šapca i drugih krajeva Srbije. Dovode se i Židovi iz Kosova, Crne Gore, pa i drugih dijelova pokorene Jugoslavije. General Bader je dogovorio sa visokim vlastima Nezavisne države Hrvatske da na njenoj teritoriji, pored Save, kod Zemuna, bude podignut logor za zatočenike iz Srbije. Hrvatska strana uslovila je realizaciju tog dogovora zahtevom da stražari budu isključivo pripadnici nemačkih snaga, a da hranu obezbeđuje srpska vlast. Organizovanje logora povereno je organizaciji TOT, koja je u tom poslu imala dovoljno iskustva. Najprije je zaposednuto naselje od baraka napravljenih 1940. godine za pripadnike nemačke manjine, a raseljene iz delova Rumunije koji su priključeni Sovjetskom savezu i Bugarskoj. Izvestan broj tih ljudi deportovan je u Jugoslaviju i smešten u Kladovu, a drugi u pomenuto naselje napravljeno na ušću Save u Dunav. Beogradska vlast je logor opskrbljivala hranom i novcem, gradska uprava Beograd koju je vodio Dragomir Jovanović, novac je prihodovala prodajom židovske imovine. Do kraja svibnja 1942. u Srbiji je riješeno pitanje Židova. Iz logora Sajmište odlaze skoro svi Židovi iz Srbije, Kosova i Crne Gore. Iz dostupne arhive saznajemo
da je pošteđeno samo 50 žena koje su bile udane za Srbe i 10 Njemica udanih za Židove, te jedna četveročlana obitelj na zamolbu talijanskih vlasti. Ne postoji podatak da bi itko u tom razdoblju pobjegao. Za traženje i vraćanje bjegunaca bila je zadužena Nedićeva policija. Ne postoji ni jedan dokument kojim bi Nedićeva vlast na bilo koji način pomogla zatočenim Židovima. Pripremali su čak popise Židova za odvođenje u sajmište. Srpskoj vladi nije smetalo da obješeni vise svakodnevno na ulicama Beograda. Nema ni jednog traga da bi srpska strana intervenirala za kojeg Židova. U logoru Banjica, koji je bio funkcionalno vezan sa logorom Sajmište, pronađena je dokumentacija i nacrti za gradnju krematorija. Posljednji logoraši Židovi likvidirani su na posebno svirep način. Riječ je o oko 5200 stradalih. Za njih je nabavljeno posebno vozilo iz Njemačke. Bila je to pokretna plinska komora, takozvana dušegubka. Vozači tog specijalnog kamiona, koji je dopremljen iz Njemačke, bili su oficiri SS-a Wilhelm Goetz i Erwin Mayer. Komora kamiona mogla se hermetički zatvoriti po smeštaju zatočenika. Na podu u njoj je bio mali otvor u koji su u određenom trenutku posredstvom cevi ispušteni izduvni gasovi iz motora vozila. Postojao je i mehanizam za brzo istovarivanje leševa. Prve žrtve izdvojene su iz redova bolničkog osoblja i bolesnika i članova njihovih porodica, više od 700 osoba. Najpre su 19. marta sabrani u zgradi bolnice na Dorćolu, a narednih dana su ih u grupama ubacivali u kamion. Potom bi kamion krenuo ka Jajincima. U međuvremenu, zatočenici u kamionu bili su ugušeni. U Jajincima bi već bila pripremljena grobnica. Ubijanje tih 700 zatočenika na taj način okončano je 22. marta. Nakon Estonije i Srbija je Judenfrei, područje gdje je riješeno židovsko pitanje. Taj događaj je Nedićeva vlada obilježila tiskanjem prigodnih poštanskih maraka. Nakon oslobođenja Beograda od strane sovjetske vojske i partizana u listopadu 1944. već 6. prosinca sačinjena je komisija za utvrđivanje žrtava. Vršena su iskopavanja i sondiranja na stratištima vezanim za logor Sajmište. Nađeno je više od 6100 žrtava. U svim posljeratnim iskopavanjima i sondiranjima u Jasenovcu nije nađeno toliko žrtava. Očuvani i pronađeni dokumenti govore o potpuno drukčijem i na neki način zaštitničkom odnosu NDH kod židovskog pitanja. Iako je NDH donijela rasni zakon, on ipak nije proveden kao u susjednoj Srbiji. Prvi izdani ukazi poslije uspostave NDH govore da se odmah sprovedu u logor oni Židovi koji imaju kontakte s komunistima ili su komunisti. Izvještaj govore da njih uopće nije bilo mnogo. Tako, na primjer, oružnička postaja na Palama izvještava da na području općine Pale nema Židova komunista, uhićen je samo jedan. Iz triju židovskih općina, Zagreb, Osijek i Sarajevo, 8. prosinca 1941. godine upućena je molba da se prema dogovoru od 6. prosinca s Državnim ravnateljstvom za gospodarsku obnovu za židovske općine potpuno osigura hrana za logor u Đakovu i Loborgrad, a djelimično i za Jasenovac. NDH je za tu namjenu židovskim općinama isplaćivala 6.500.000 kuna. U arhivima su nađene preporuke raznih pojedinaca i organa vlasti NDH da se pojedinim Židovima dodijeli arijevsko porijeklo. Sačuvan je i popis Židova kojima je dodijeljen status arijevskog porijekla. Iz ovog popisa bilo ih je najmanje 911, te se za pojedince s tih popisa porijeklo dodjeljivalo za čitavu obitelj.
Franjevci iz Kaptola 31. srpnja 1941. godine traže da se kandidat za svećenika Zdenko Graf poštedi svakog progona po zakonu židovima. Ustaško redarstvo je izdalo potvrdu da je zaštićen on i njegova obitelj. 20. ožujka 1942. donesena je odluka da se zaštite svi liječnici i njihove obitelji. No, vratimo se u Sajmište. U svibnju 1942. logor Sajmište je ispražnjen. U njega dolaze zatvorenici s Kozare vlakom iz logora Jasenovac, Stara Gradiška, Dubica i drugih logora iz NDH. Nakon dolaska zatočenika s Kozare sve se više pojavljuje problem ishrane logoraša u Zemunu. Zatočenici su vodili i logorsku kuhinju, koja se i ranije nalazila u jugoslovenskom paviljonu broj 4. Prvi kuvar bio je Vuk Stojić, kafeđija iz Trnave, pripadnik čačanskog partizanskog odreda. Magacin za hranu bio je smešten u italijanskom paviljonu. Zna se ime prvog magacionera, Branislav Galeb, profesor Trgovačke akademije u Sarajevu, deportovan iz Jasenovca. Oskudni i nekvalitetni obroci deljeni su u velikoj hali. Zatočenici su ih morali pojesti za vrlo kratko vreme. Za troškove ishrane zatočenika na Sajmištu do juna 1942. godine izdvajano je iz kase Beogradske opštine. Posle okončanja nemačko-hrvatske operacije na Kozari, Nemci su planirali da na Sajmište deportuju znatan broj zarobljenika, pa su sa Hrvatima dogovorili da oni snose troškove ishrane. Kako su Hrvati odugovlačili sa sprovođenjem dogovorenog, general Paul Bader je 20. jula zapretio da će osloboditi oko 7.000 zarobljenih partizana. Hrvati su pristali da isplate određenu sumu. Kako su Nemci ponovo zatražili novac, Hrvati su sredinom januara 1943. godine prihvatili da ishrana bude na teret Nezavisne države Hrvatske. Logor Sajmište sve do svibnja 1944. služi kao centralni logor za sve zarobljenike iz bitke na Sutjesci, Neretvi i drugim ofenzivama na ratnom prostoru bivše Jugoslavije. Iz svih tih ofenziva ni jedan zarobljenik nije završio u hrvatskim logorima. NDH financijski pomaže ishranu logoraša na Sajmištu sve do svibnja 1944. Logorom su u sve vrijeme postojanja upravljali Nijemci uz pomoć Nedićeve vlade. O zatvaranju logora Sajmište Muzej genocida u Beogradu iznosi. Nemci su 17. maja 1944. godine kontrolu nad logorom predali Glavnom ravnateljstvu za javni red i sigurnost Nezavisne države Hrvatske. Mada je bilo planirano da logor i dalje služi svojoj svrsi, ratne okolnosti su uticale na to da ga Hrvati, najverovatnije na nemačku ideju, zatvore. Logor je raspušten 24. jula 1944. godine. Država Hrvatska preuzima logor u Zemunu 9. lipnja 1944. ukazom broj 3273. Posljednja dva mjeseca kada je NDH upravljala logorom nije zabilježena niti jedna likvidacija. O zločinstvima na području Srbije svjedoče dokumenti koji u desecima tisuća leže u teško dostupnim arhivima, a koji su jednim manjim dijelom prikazani u ovom filmu. Ali kako sakriti, kako za povijest zamagliti dimenzije krimena? Za takav zahvat potrebna je krajnje osjetljiva tema. Kao djeca s Kozare. U prilogu Dnevnika Republike Srpske olako se iznosi tvrdnja da je u Jasenovcu ubijeno 110 tisuća djece. Prvog dana dvodnevne konferencije izneseni su zapanjujući podaci, malo poznati i dobro upućenim u razmjere genocida počinjenog u NDH.
Predstavnici Međunarodne komisije izričiti su da je obim stradanja djece u takozvanoj NDH bio višestruko veći čak i od broja o kojem govore srpski istoričari. Ove podatke, između ostalog, crpe iz ustaške štampe. Hrvati i muslimani su ubili 110.000 dece, ne 20.000 dece kao što piše sada na plakatima koji su izloženi u Donjoj Gradini. Jesu li sudionici ovog skupa pregledali Nedićevu arhivu u Beogradu? Očito nisu. Komesarijat za izbjeglice i preseljene 13. srpnja 1943. godine u Beogradu napravio je zapisnik o razgovoru s Katom Palančin i njenom djecom. Majka Kata je u svibnju 1943. godine ostavila svoju djecu u selu Ravno Rašće kod Gline i otišla u susjedno selo da bi tamo našla bolje sklonište za djecu. Muž Stojan obitelj je već prije napustio i otišao za Beograd. Vojska NDH pronalazi djecu Kate, mlađu od 10 godina, u napuštenoj kući i odvodi ih u Jasenovac. Majka nakon toga bježi za mužem u Beograd. Dijete Nikola, komesarijatu 14. srpnja 1943. godine, daje sljedeću izjavu. Kada su ustaše naišle, otpremili su nas zajedno s našim komšijama u Jasenovac i tu su otvorili vagone. Onda su iz Stare Gradiške došli autobusi po nas. Tamo su nas trpali u jednu veliku baraku gdje su nas popisali. Poslije 3 dana nas djecu su odvajali od roditelja. Svu mušku i žensku djecu do 9 godina odveli su u Feričance, a mi, druga djeca, ostali smo u Gradišci. Tu su nam dali ustaške uniforme i onda smo morali učiti i vježbati. Bilo nas je nekoliko hiljada. Nas 400 poslije 2 mjeseca otišlo je u Gornju Rijeku. Kada su partizani opkolili Gornju Rijeku, ustaše su nas odveli u Jasku, Jastrebarsko. Međutim, partizani su opkolili Jasku te zarobili sve ustaše i 7000 djece. Partizani su se u Jaski zadržali samo 1 dan i noć. Vodili su nas sa sobom po šumama i odveli nas do Mrzlog polja. Tamo su nas bombardirali Nijemci. Kada su nas Nijemci opkolili, partizani su odvojili stariju djecu i odveli ih sa sobom, a nas ostale ostavili u Mrzlom polju. S partizanima je otišlo 2000 starije djece. Kasnije su ustaše djecu izvele na cestu gdje su došli autobusi i odveli nas u Samobor. Nas 5000 bilo je 8 dana u Samoboru u jednom logoru. Tu smo dobili dobru hranu. Iz Samobora smo odvezeni u Zagreb gdje su nas popisali kod Crvenog križa. Razmjestili su nas po kućama u Ludbregu i Velikim Vukovcima. Ja sam bio kod obitelji Ježik Antona. Sestra Dragica izjavila je sljedeće. Otpremili su me iz Gradiške u Feričance. Tu su bila ženska i muška djeca do 9 godina. Bilo nas je 52. Tu smo učili čitati i pisati za 1., 2. i 3. razred. Stanovali smo u barakama, dobro su nas hranili. Ostali smo u Feričancima 2 mjeseca, a poslije smo odvezeni transportom u Jasku. Kada smo stigli u Jasku, poslije 2 dana opkolili su nas partizani. U šumi gdje smo bili opkoljeni, našla sam i svog brata Nikolu. U Ludbregu sam ostala kod Velečasnog 11 mjeseci i tu pohađala školu. Djeca Kate Palančin dovezena su u Beograd 12. srpnja 1943. godine. Doveo ih je upravnik centrale za željezo u Beogradu, Martinković, koji je kao Hrvat zamolio Crveni križ da preuzme djecu u Zagrebu. Čak i Tito depešom javlja u Moskvu da su ustaše s Kozare odvele 900 djece. Naši partizani su oslobodili iz koncentracionih logora Jastrebarskog kod Zagreba 900 kozaračke djece, a ne 600 kako je ranije rečeno. Ustaše su ih podvrgavali mukama i htjeli su da ih vaspitavaju u duhu fašizma. Kada fašistički vaspitač žandarm vikne živeo Pavelić, iz dečijih redova su doleteli uzvici živeo Staljin. Na pitanje ko je to viknuo, svi su podigli ruke. Poslije toga su pobesnili ustaše streljale 7 dece. Sva deca se sada nalaze u Lici na našoj oslobođenoj teritoriji. 19.9.
1942. Walter. Zdenko Vuković Cena u svojoj knjizi Istina i laži o Jastrebarskom potvrdio je navode spomenute djece i kroz druge izjave. Istina je da je u Jastrebarskom bilo oko 700 djece, pa je broj u srpskom zapisniku o saslušanju Nikole od 7000 pogreška ili je dio namjernog pretjerivanja ispitivača u srpskom komesarijatu. Sa uspostavljanjem države NDH, Ministarstvo udružbe u općem odsjeku koji je vodio nastojnik Ante Jauk, ima formirane dječje domove u Crikvenici, Fužinama, Cabunu, Gračanici, Velikoj Gorici, Foči, Jastrebarskom, Kiseljaku, Klinča selu, Lipiku, Oroslavlju, Vignju, Velikom Taboru, Osijeku i Skradu. Netočni su navodi svih da su u NDH formirani dječji logori. Ratna djeca smještena su u dječje domove, koji su kao takvi radili i prije Drugog svjetskog rata. Posebnu ulogu oko zbrinjavanja djece imala je dragovoljka Dijana Budisavljević, rodom iz Austrije i prije rata udata za kirurga doktora Julija Budisavljevića u Zagrebu. U ratu se posvetila djeci i ženama u logorima po Hrvatskoj, činjenica koja je izblijedila. Njezin dnevnik govori o pravoj istini. O sudbini djece dnevnik je izašao u Zagrebu 2003. godine. Pisala je o usvajanju djece, njihovom udomljavanju, zbrinjavanju i liječenju. U svojim zapisima nigdje ne spominje masovne likvidacije. Ankica Ilić, rođena 1937. godine, samo je jedno od djece koja su zbrinuta i usvojena u Zagrebu. Prava majka Sava Ilić, poslije povratka iz logora iz Njemačke, a tamo je odvedena iz Jasenovca, nagovarala je Ankicu da se vrati u rodni Donji Jelovac. Otišla je, ali se ponovno vratila na studije u Zagreb svojoj hrvatskoj obitelji i ostaje u Zagrebu sve do svoje smrti 2016. godine kao punopravna kćer obitelji Loborec. Rujna 1942. godine, dječaci koji ostaju u Jasenovcu od 9 do 13 godina starosti učili su za automehaničare, električare, brijače i druga obrtnička zanimanja, a škola je trajala sve do travnja 1945. godine. Djeca s Kozare smještena su u razne domove širom NDH. Njih 500 odvedeno je preko Crvenog križa u Švicarsku. Oko 1000 ih je odvezeno i u Beograd. Na groblju Mirogoj u Zagrebu, na grobnom polju 142, postavljen je spomenik. Na njemu piše: ovdje je sahranjeno nekoliko stotina djece sa Kozare 1942. godine. U Državnom arhivu u Zagrebu čuvaju se kartice svih grobnih polja na kojima su upisivani ukopi po danima. Iz kartica za 1942. godinu jasno se vidi da je to grobno polje bilo namijenjeno svim umrlima u bolnicama u Zagrebu. Troškove ukopa platio je grad Zagreb. Od svibnja do prosinca 42. godine umrlo je oko 800 djece. Možemo zaključiti da se radi o najvećem broju djece s Kozare koja su se do kraja 42. godine liječila u zagrebačkim bolnicama od raznih bolesti, infekcija, iscrpljenosti, ponajviše zbog trbušnog tifusa. Uz činjenicu da se za većinu djece znaju imena i prezimena, za njih 70 spomen centar Jasenovac još uvijek vodi evidenciju da su ubijeni od ustaša u logoru Jasenovac.
Logor Jasenovac osnovan je oko 20. listopada 1941. godine. Što je on zapravo bio? U širem okruženju logora izgrađeno je oko 200 bunkera. Njemačka protuzračna obrana čuvala je veći dio prostora. Zbog čega? Jesu li logoraši bili razlog? Ne. Jasenovac je u srednjeročnom planu trebao postati jedan od centara industrije naoružanja NDH. Nakon zatvaranja Jasenovca dokumenti potvrđuju da su svi strojevi za proizvodnju i popravak oružja te razvojni sklopovi za popravak i nadogradnju automobila odvezeni u Kragujevac. O tome svjedoči Otto Breyer 25. travnja 1945. godine, Židov i partizan Komisiji za ratne zločine u Beogradu. Po naređenju Luburića, Jasenovac je trebao postati centar proizvodnje naoružanja NDH. Evo koje oblike djelatnosti imao Jasenovački logor, bolje rečeno, industrijsko-obrtnički kompleks. U početku su glavne industrije bile ciglana, zaposleno 700 logoraša. Lančara, 359 logoraša. Proizvode se metalni predmeti kao što su brave, okovi za stolariju, samari, a u puškari su se popravljale puške, u automehaničarskom odjeljenju popravljali su se automobili i tenkovi. Za puškarnicu kupljeni su rabljeni strojevi iz austrijske tvornice oružja Steyr. Pilana, 120 logoraša, tvornica tjestenine, električna centrala sa stalno zaposlenom kvalificiranom radnom snagom. Građevinska grupa sa 600 zaposlenih logoraša stvorila je i ove pogone, zgrade i malu industriju. Užarija, uljara, sirana, sodara, pekara, mlinara, mesnica, mljekara, sušara, stolarija. Postolarija za ustaše i postolarija za logoraše, krojačnice za ustaše i logoraše, kolarija, bačvarija, daščara, ugljenarija, drvorezbarija, soboslikarija, pismoslikarija, autogaraža sa automehaničarima, mehanička radiona, ekonomija, dezinfekcija, prijačnice za ustaše i logoraše, praonice rublja za ustaše i logoraše, kuhinje za ustaše i logoraše i bolnice za ustaše i logoraše. Radno vrijeme ustajalo se u 6, spremanje do 7 sati, a u 7 je započinjao rad i završavao u 12 sati. Poslije stanke za ručak rad se nastavljao do 18 sati. Svi novopridošli logoraši bili su raspoređeni u skupine koje im po zanimanju pripadaju. Ekonomija se sastoje od velikih oranica i šuma koje su bile resursi za industriju u samom logoru. Na njima se sve proizvodilo, između ostalog i suncokret za uljaru u okviru samog logora, ekonomija za uzgoj svinja, žitarica. Postojale su sljedeće ekonomije. Uštica. Tu je radilo 60 do 80 logoraša i logorašica. Tanac. Također 60 do 80 logoraša i logorašica. Gradina. Oko 300 logoraša i logorašica. Mlaka. Tu je radilo 60 logoraša i 60 logorašica. Jablanac, 200 logoraša i 100 logorašica. Gređani, 120 logoraša, 80 logorašica. Bistrica, 60 logoraša. Vojnovićevo, 150 logoraša. Feričanci, 100 logoraša. Ekonomije su obuhvaćale na tisuće hektara obradivih površina na udaljenosti oko 70 km od samog Jasenovca. Logor Jasenovac Kožara, osnovana u siječnju 1942. godine, nalazio se u samom mjestu Jasenovcu u Dimitrijevoj ulici, danas Budisavljevićeva. Kožaru vodi Židov Silvio Alcala i kroz čitavo postojanje rata. Sastojala se od samo jedne zgrade koja je nekada bila skladište žitarica Ozrena Bačića. U zgradi je bila brijačnica, postolarija, krojačnica, kefara, valfasi, radionica rukavica, laboratori,
upravna pisarnica i ustaško zapovjedništvo. Izrađivale su se čizme, cipele, torbe, četke, rukavice i sve od kože po narudžbi. Logoraši su u dvorištu izgradili zgradu u kojoj su bile radionice i pogoni. U samoj tvornici je radilo oko 147 logoraša i svi su stanovali u obližnjim napuštenim kućama. Broj ustaša koji su čuvali logor iznosio je 18 vojnika, i to po 4 za dnevnu stražu i 10 za noćnu stražu. Uprava logora dijelila se na ustašku i logorašku upravu. Ustaška uprava sastojala se u tome da je u njenim rukama sva naredbodavna vlast, straža nad logorom, komunikacija s vanjskim svijetom i nadzor nad radionicama. Logoraška uprava sastojala se u tome da logoraši sami upravljaju životom i radom u logoru. Dijelili su se na logoraše slobodnjake i logoraše poluslobodnjake te obične logoraše. Logoraš slobodnjak ima puno povjerenje ustaša i on se može slobodno kretati po logoru mjestu Jasenovac, a za potrebe službenog puta može bez pratnje putovati i po nezavisnoj državi Hrvatskoj. Logoraš slobodnjak ne boravi u logoru. On sa svojom obitelji živi u samom mjestu Jasenovac u nekoj od praznih kuća. Logoraš poluslobodnjak može se slobodno kretati u okviru samog logora, a također i po samom mjestu Jasenovac. Obični logoraši mogu se kretati samo u okviru logora žice i ne smiju prilaziti manje od 5 metara samoj žici. Logoraše pred upravom logora predstavlja logornik, a pojedine radne skupine vode grupnici. Prvi logornik bio je Bruno Diamantstein. U travnju 42. godine izbija takozvana zlatna afera. Diamantstein i nekoliko drugih zatočenika iz unutarnje uprave optuženi su da su izvan logora krijumčarili stvari koje su se oduzimale zatočenicima. Zbog toga je strijeljan Diamantstein i njegovi pomagači, ali i ustaša Ljubo Matković, rođeni brat tadašnjeg upravitelja logora Ivice Matkovića. U Jasenovac 41. godine dolaze predstavnici židovske bogoštovne općine iz Osijeka, Vlado Grünbaum i Andrija Rip, te s povjerenikom za logore Vjekoslavom Luburićem dogovaraju za nabavu hrane za zatočenike. Židovska općina kupovala je hranu, a logorska uprava im je isplaćivala novac po računima. Hrana za logor proizvodila se i na ekonomijama. U izvještaju za 1942. godinu Robert Goldstein, koji je bio zaposlen u logoru Jasenovac oko nabavke hrane, izvješćuje da je zasađeno 4500 rajčica, 500 kupusa, 5 kg sjemena graha, 5 kg sjemena graška, 1 kg sjemena repe, pola kilograma sjemena bundeva i 300 kg sjemenskog krumpira. U logoru su bila tri redovna obroka. Za doručak je bila kava ili čaj s kruhom, za ručak pura, žganci, grah, juha od kupusa ili nešto slično, a isto je bilo i za večeru. Zatočenici koji su radili izvan logora i na ekonomijama imali su mjesečne bonove. Prva promjena u životu logoraša bila je dolaskom Međunarodne komisije u veljači 1942. godine. Kao jedna od priprema za dolazak te komisije bilo je i to da se doveze 8 montažnih baraka iz Njemačke. One su po hitnom postupku montirane i u njima je u 6 baraka organiziran smještaj logoraša, a u druge 2 organizirana je bolnica i ambulanta. Za doček te međunarodne komisije izvršeno je uređenje logorskog kruga, a poboljšana je i kvaliteta hrane. U travnju 42. godine logorašima se dozvoljava komunikacija s vanjskim svijetom u obliku pisama, a također im se omogućava i dobivanje paketa koji su bitno utjecali na poboljšanje ishrane i oblačenje samih logoraša, kao i higijenskih uvjeta. U logor dnevno stiže od 100 do 600 paketa. Vodio se uredan popis paketa sve do 1945. godine. Popis je danas u Židovskom muzeju u Beogradu.
Paketi su stizali svih godina iz Crvenog križa iz Švicarske. U travnju 45. godine Crveni križ Švicarske se obraća i državnom tajniku u Washingtonu, gospodinu Jimu Harrisonu, koji odgovara da ne može pomoći jer je to područje okupirao Tito. Donedavno nedostupna arhiva NDH u Vojnom arhivu u Beogradu otkriva mnoge pojedinosti oko zbrinjavanja i te vrste organizacije u logorima NDH. Dr. Ivo Petrić, ministar zdravstva NDH, izdaje naputke kako suzbijati tifus u logorima, posebno u logoru za židovske žene i djecu u Đakovu. Nabavljalo se cjepivo za dizenteriju, plaćalo ju je Ministarstvo zdravstva, a proizvodila Pliva Zagreb. Ravnateljstvo ustaškog redarstva kupilo je 9000 ženskih higijenskih uložaka za zatvorene žene. Ustaški stožer u Osijeku 4. prosinca 1941. godine se buni jer je za Jasenovac odvezeno 140 kg svježeg mesa, a njihove postrojbe su bez mesa već danima. Za travanj 1942. godine za logor Loborgrad pronađen je sedmodnevni jelovnik. Pored običnog ručka pripremao se i poseban dijetalan za bolesne žene i djecu zatočenika u tom logoru. Državna riznica Nezavisne države Hrvatske morala je redovito isplaćivati novac za židovske logore. Tako, na primjer, 30. travnja 1942. godine isplaćuje 6,5 milijuna kuna za razdoblje od 3 mjeseca. U izvješću zubne ambulante za 42. godinu u Jasenovcu stoji koliko je zubnog materijala utrošeno na popravak zubi zatočenika. Dizalo za utovarivanje brodica na Savi zlonamjerno je prikazano kao mjesto za likvidacije i bacanje leševa u Savu. Do sada nedostupne slike govore pravu istinu. Sačuvan je popis zatvorenih žena u radnom logoru Jasenovac koje su radile u raznim tvornicama i ekonomijama. U logoru Jasenovac 3 bilo je zatvoreno 1078 logorašica. Branka Han, kao sestra partizanskog narodnog heroja Vladimira Nemeta, bila je zatvorena u Jasenovcu. Tamo je upoznala zatočenika Židova Viktora Hana, koji je radio kao znanstvenik u Plivi i zatvoren zbog komunističkog djelovanja. Poslije rata njihova ljubav iz Jasenovca se nastavlja u zajedničkom braku. Branka danas ima 101 godinu i živi u Vivodini. Muž Viktor bio je sveučilišni profesor u Zagrebu. Ukupno je u logoru Jasenovac 3 od njegovog osnivanja do zatvaranja bilo 18.600 logoraša. Sačuvani su popisi logoraša po radnim mjestima za svaki dan. Tako je, na primjer, 7. ožujka 1944. godine u radnom logoru Jasenovac bio 741 zatočenik. Broj od 18.600 potvrđuju imena i prezimena svih koji su primali pakete. Od tog broja u logoru je od bolesti, kaznom smrću zbog pokušaja bježanja, izbjegavanja rada, širenja komunističke ideologije ili iz drugih razloga umrlo 1654 logoraša. Dinko Šakić, 1944. postavljen je za upravnika logora Jasenovac. Godine 1998. izručen je Republici Hrvatskoj i na Županijskom sudu u Zagrebu 1999. osuđen na kaznu zatvora u trajanju od 20 godina zbog počinjenog ratnog zločina nad civilnim stanovništvom. Svi tužitelji na sud nisu donijeli ni jedan dokument koji bi dokazivao masovne likvidacije. Proces se vodio na dokazivanju pojedinačnih likvidacija zatočenika. Dinko Šakić umro je prirodnom smrću u zatvorskoj bolnici 20. srpnja 2008. godine.
Spomen područje Jasenovac uredilo je knjigu bivšeg logoraša Drage Čolakovića, koji u svom dijelu Kronika iz pakla govori o masovnim likvidacijama u Jasenovcu. Poslije izdržane kazne u Jasenovcu otišao je u Beograd. Tamo ga je nakon ponovnog djelovanja u Komunističkoj partiji Srbije uhitila Nedićeva policija, te u izjavi navodi da su ga ustaše sa 60 ljudi uhitili u Bijeljini 1941. godine. Na rad u Njemačku poslano je njih pola, druga polovica ostaje na radu u Jasenovcu. 1942. godine njih 13 poslano je transportima u Srbiju. Drago Čolaković u svojoj knjizi sve to prešućuje. U lagore se dovode i skupine Roma. Nitko nije zadržan u logoru Jasenovac. Svi završavaju u selu Uštica. A u to vrijeme Romi u Bosni imaju potpunu slobodu. Vlada Nezavisne države Hrvatske s potpisom Pavelića daje im poseban status bijelih cigana. Oni imaju arijevsko porijeklo. Prvo iskopavanje 18. svibnja 1945. godine Zemaljske komisije za istraživanje ratnih zločina u Zagrebu sastavljene od Vice Baranovića, doktora Zdravka Popovića, doktora Ante Premrla, doktora Milana Majera i Ivana Broza. U zapisniku se navode žrtve koje na obalu izbacuje rijeka Sava. Leševi su bili vezani žicom. Glavnu riječ u komisiji imao je dr. Ante Premrl, koji je taj status dobio jer je sam bio zatočenik Jasenovca 1941. i 1942. godine. Analizom očuvanih videosnimaka iz tog zapisnika možemo tvrditi da se radilo o leševima koji su doplivali po rijeci Savi iz pravca Zagreba. Rijeka kod Jasenovca skreće desno i sve što nosi sa sobom taloži na lijevu stranu obale u sam logor Jasenovac. Na snimkama vidimo dijelove odora i vojničkih cipela. Članovi spomenute komisije rukama vade zube žrtvama. U zapisniku ne navode broj žrtava, već samo opisuju pojedine leševe i pretpostavljaju da ih je još jako puno u rijeci Savi. Navode 127 leševa. Od 15. do 18. travnja 1946. godine iskopavanje provodi Zemaljska komisija za utvrđivanje ratnih zločina iz Zagreba, i to članovi dr. Mihajlo Petrović, dr. Radovan Žilić te fotograf Franjo Gvozdenović. Iz Instituta za sudsku medicinu prisutni su dr. Ante Premrl i dr. Veljko Bujan. Pretraživali su uskočku šumu, međustružje te teren oko Zavoda za prisilni rad Stara Gradiška. Komisijski je zapisano da je pronađeno uskočka šuma 967 leševa, šuma međustružje 960 leševa, u jamama oko logora Stara Gradiška 600 leševa, u pojedinim grobovima kod logora Stara Gradiška 43 leša. Ukupno je nađeno 2570 leševa. Radi se o prostoru logora Stara Gradiška pa sve do logora Jasenovac. Ekipa antropologa u sastavu doktorica Vida Brodar, doktor Anton Pogačnik i doktor Srboljub Živanović počela je ispitivanje i sondiranje groblja na području logora Jasenovac 22. rujna 1964. godine. Na području groblja logora Jasenovac iskopane su sonde veličine 2x3 metra, dubine 2 metra. Kopalo je 6 radnika te su ukupno iskopali 25 takvih sondi, od čega su u 15 našli 193 leša. Od toga 96 ženskih, 69 muških, 6 dječjih, a za 22 nisu mogli odrediti spol. U zapisniku ne navode analizu i pretpostavku ukupnog broja žrtava na području groblja u logoru. No danas možemo na osnovu poznate veličine groblja te broju sondi koje su iskopali procijeniti da je na groblju oko 1300 žrtava. Taj broj se podudara s očuvanim dokumentom o umrlima u radnom logoru Jasenovac koji je pronađen u Vojnom arhivu u Beogradu. Počinje i iskopavanje na bosanskoj strani, Gradini,
kojeg je vodio dr. Zdravko Marić iz Sarajeva od 1963. do 1965. godine. Sudjelovali su geodeti i geometri iz Bosanske Dubice, 5 sudskih vještaka iz Sarajeva, 2 antropologa iz Ljubljane, 1 antropolog iz Novog Sada, 1 fotograf Ministarstva unutarnjih poslova iz Sarajeva i ekipa Sutjeska filma iz Sarajeva. Posebno se ističe 5. točka zaključka jednog od zapisnika. Pošto žrtve nisu posjedovale predmete za ličnu upotrebu, porcije, kašike i slično, može da se pretpostavi da su sve žrtve bile prethodno u logoru, gdje su im stvari oduzete, za razliku od žrtava nađenih u gradini gdje su pored skeleta nađeni i razni predmeti. To znači da žrtve nisu bile s istog područja. U zapisniku o iskopavanju u samom logoru Jasenovac kod žrtava nije pronađen niti jedan predmet. Poznato je da su logoraši prilikom dolaska u logor Jasenovac morali sve svoje osobne stvari predati ustašama koji bi te stvari pohranili u posebnom skladištu. U zapisniku o iskopavanjima u gradini navodi se da je neposredno ispod površine grobnica dubine od oko pola metra nađen veliki broj grumenja kreča. Na dubini od 1 metra ispod površine pojavili su se ostaci odjeće, neraspadnuta obuća i kišobrani. Na svim lubanjama u potpunosti je očuvana kosa, a prosjeda i sjeda dokaz je ubijanja staraca. Kod mnogih žena, pretežno kod djevojčica, kosa je bila spletena u pletenice. Ostaci odjeće, obuće, nakita i ostalih predmeta ukazuju da su žrtve bile uglavnom seljačkog porijekla. Je li moguće da bi ustaše prilikom odvođenja na likvidaciju u gradinu uz njih ostavili njihove dragocjenosti kao što su prstenje, nakit, zlatnici, vilice, noževi, razne posude? A nađene su i ustaške značke. Kako objasniti sve te nalaze? Radi li se o ljudima koje su ubili ustaše? Jesu li to ipak žrtve partizana? Posebno je čudno prisustvo kreča. Poznato je da je na svim stratištima križnog puta korišten upravo kreč. Odgovor nam daje sam dr. Zdravko Marić. Sve što su našli morali su predati predsjedniku Saveza boraca Bosne i Hercegovine, a to je bio Dušan Misirača. Preko njih je vršeno financiranje iskopavanja. U svibnju 45. godine iz Slavonije se povlači mnoštvo ljudi koji su imali nekog u postrojbama NDH. U Jasenovac su dovodili i ljude s križnog puta. Nevjerojatna je činjenica da je baš Dušan Misirača bio komandant Kozaračke brigade koja je 26. svibnja 45. godine stigla na područje Dubice i Jasenovca. Misirača, koji kasnije postaje pukovnik zloglasne OZNE, po izjavama svjedoka na području Jasenovca sa svojom jedinicom likvidira više od 3500 hrvatskih vojnika i civila. Bila je to odmazda za Kozaru. Otkriveni operacijski dnevnik Kozaračke brigade iz Vojnog arhiva u Beogradu potvrđuje da je Misirača sa svojom jedinicom od 26. svibnja bio smješten u Dubici i izvršavao specijalne zadatke. To potvrđuju riječi Andrija Artukovića na suđenju, da je u Jasenovcu pokopana njegova vojska. General Arso Jovanović uputio je Kozaračku brigadu u Dubicu koja je prije toga izvršavala likvidacije na području Celja. Znao je da zbog ofenzive iz 42. godine na Kozari osveta Kozaračke brigade neće imati milosti. Predsjednik Saveza boraca Bosne i Hercegovine, Dušan Misirača, vrši nadzor iskapanja. Kad je već bilo jasno da se počelo sumnjati u identitet žrtava, odmah se prekidaju sva iskapanja, a rezultati zajedno sa svim iskopinama nestaju do dana današnjeg. Logor Jasenovac prestaje s primanjem novih zatočenika od prosinca 44. godine.
NDH na četvrti Božić 24. prosinca pušta 373 zarobljenika iz svih logora, a odluku potpisuje Erich Lisak. Započinje veliko preseljenje zatočenika u Lepoglavu. Počela je priprema za odlazak velikog broja zatočenika u Njemačku. U ožujku je logor znatno ispražnjen. Uslijedilo je snažno bombardiranje u seriji zračnih napada, a najjači napad bio je na Veliki petak 30. ožujka 1945. godine. Pogođene su skoro sve zgrade logora Jasenovac, iz zgrade glavne ulice do same Bačićeve uprave, koja je u ratu služila kao uprava logora. Poginulo je oko 50 zatočenika. Nakon bombardiranja Jasenovca povodom praznika 10. travnja 1945. godine, pušteno je još 456 zatočenika. Oni koji su ostali trebali su biti preseljeni u Sisak. Neki logoraši 22. travnja, uz sve veću prisutnost saznanja o partizanskom dolasku u skoro sve dijelove NDH, odlučuju se za proboj na istočna vrata. Oni koji su prije toga premješteni u sisački logor Staklanu većinom su pušteni, a manji dio odlazi sa ustašama prema Mariboru. Tamo nestaju zajedno sa svojim stražarima. Strašno zvuči činjenica da su partizanske snage na kraju rata likvidirale više osoba nego ih je stradalo u ratu i u logorima od 41. do 45. godine na čitavom teritoriju Jugoslavije. Savezna komisija za popis žrtava u listopadu 1964. godine donosi svoje tajno izvješće. Komisija zaključuje da je u ratu u Jugoslaviji od 41. godine do 45. godine ubijeno, poginulo, umrlo ili nestalo ukupno 597.323 ljudi. Od toga najviše u Hrvatskoj, 185.685. Podsjetimo, školski sustav Hrvatske još uvijek iznosi brojku od 1.700.000 poginulih. Nevjerojatan je podatak naveden na kraju tog izvješća. Da je na kraju rata ubijeno više od 500.000 ratnih zarobljenika. Pronađena knjiga koju je vodio generalštab Jugoslavenske armije navodi da je u završnoj operaciji bilo 444.426 zarobljenika, te dodatno u borbama poslije završetka Drugog svjetskog rata od 9. do 15. svibnja 45. godine na području Slovenije ubijeno još 92.409 vojnika. Popis likvidiranih nikada nije napravljen.